Sad se tek vidi koliko je truli. Vidiš ti to, kako se stavlja. Dobro je da je uopće sišao do dole da si ni raspog zraka. Jeste zadovoljni, sve je prošlo u redu. E pa naravno da sam zadovoljan. Naime, to je tako katastrofalno stanje da sam uopće bilo dileva da će uopće u komadu sići do dole. Jer da vi vidite kako iznutra stanje čovjek se preplaši da uopće pristupili da smo tome. Znači nije bio lagani zahvat? Da, mjesec dana smo radili samo da ga udar kao pavukovu mrežu, da prikopčamo sva drvelje, da bi sišao ovako u jednom komadu. I evo, mislim da je to vrlo sretno prošlo.